Prošlog vikenda od 1. do 3. rujna bio sam u Vrgorcu na festivalu Vrh Gora, na festivalu Srednjevjekovlja u organizaciji Udruge za kulturnu baštinu grada Vrgorca i samog grada Vrgorca. Ovom prilikom posjetitelji se vraćaju u prošlost kada su nastajale razne priče, predaje, mitovi. Na festivalu ste mogli vidjeti kako izgleda srednjevjekovni sajam, sprave za mučenje, ali i sudjelovati u turniru u streličarstvu u kojem su se okušali svi uzrasti i spolovi. Također ste mogli sudjelovati u brojnim radionicama izrade nakita i oružja. Kako god bilo, jedan od meni najljepših parkova Hrvatske, park 4. gardijske brigade, pretvorio se u srednjevjekovno naselje, prepuno šatora, logora i kostimiranih stanovnika. Naravno da nije nedostajalo ni dobro zalogaja, dobrog pića, bilo je tu svega. Od janjetine, odojka i gulaša, pa sve do vina iz mišine, kako mi kažemo, za kontinentalce iz mješine. Osim u odličnoj gastronomskoj ponudi, djeca i odrasli uživali su u srednjovjekovnom sajmu, gdje su se mogli slikati sa zmijama, kupiti drvene igračke, talismane, pripravke narodne medicine, stare mape svijeta i kontinenata, ali i prave lubanje predatora. Poput jedne zanimljive lubanjice čaglja, koju sam kupio na jednom štandu koji se zove Baba Jagina koliba. Najveća atrakcija festivala u svakom slučaju su bili vitezovi Herceg Stjepana iz Stoca, vitezovi iz Ljubuškog, ali jako zanimljiva skupina vitezova iz nama daleke Istre. Stočane sam već upoznao na popularno viteškoj priredbi zvanoj Stolačka tarča u Stocu. Ti veterani srednjevjekovlja su uhodano vladali scenom, prikazali odlične kostime i uprizorili najbolju borbu festivala. Uvijek upali ona njihova fora kada se naklone publici nakon boja i onda jurnu prema njima, pa se ljudi nerijetko uplaše i pobjegnu. S druge strane, ekipa iz Ljubuškog je imala definitivno najbolje kostime i oklope. Zaista su onako kršni i oklopljeni bili velika senzacija festivala. Mnogi ljudi su se poželjeli fotografirati s njima, ali niko od njih nije na mene ostavio tako dubok dojam kao jedna djevojčica koja je pritom jako uživala. Njen izraz lica mi je bio definitivno ono po čemu ću pamtiti ovaj festival. A budimo realni, na djeci ovaj svijet i ostaje. I neka ih malo u svijetu mašte, u prirodi, daleko od mobitela. A da se djeca taj dan stvarno maknu od mobitela, potrudila se izvrsna pripovjedačica Margareta Peršić. Davno, u ona stara vremena. Što se vitezova tiče, moram priznati da mi najugodnije iznenađenje ipak bila ta istarska ekipa, Dragons Within You, ekipa za koju se vidi s prve da zaista živi to što radi. Oni su jednostavno ono što glume i da se vratimo, ne znam, nekih 1500 godina unazad i sretnemo vikinge, vjerojatno bi izgledali kao ovaj gospodin iz Istre. Vještine kojima oni barataju su fascinantne, pa su uprizorili školu borbe različitim mačevima. Besprijekorno su to odradili, a onda su snage s njima odmjerili i djeca. Neki od njih su bili posebno žestoki. No nisu Istrijani pokazali samo svoje zavidne borbene vještine. Oni su taj dan uprizorili i spektakularni vatreni šou sa umjetnikom zvanim Mad Sun. Pa pogledajte ljudi kako je to izgledalo spektakularno. Nakon fantastičnog vatrenog spektakla i kraj dana je pripao Istrijanima, preciznije etno skupini Veja, koji su gledatelje doslovno začarali svojim magičnim tonovima i napjevom. Uživajte za kraj prvog dana. Drugi dan je započeo vučom konopa,
natjecanjem u kojem su sudjelovali, a i uživali brojni uzrasti od najmlađih do najstarijih. Najviše su očekivano uživala djeca, ali ništa manje i njihove mame. Ipak derbi u povlačenju konopa je bio između Stočana na snimci lijevo i domaćina Vrgorčana na snimci desno. Činilo se da domaćini gube sve dok im se nije pridružio jedan gorštak u crvenoj majici koji je malko jače potegao, pa su se neki našli i na podu. Vama na maštu ostavljam tko je taj veseljak bio, no šalu na stranu, i druga večer je ostala upamćena po spektakularnom vatrenom šovu. Uživajte! Finiš večeri, a i samog festivala, su bili nastupi etno skupina Suvid i fenomenalne Nine Kraljić. Prvo je nastupio domaći sastav Suvid. Nakon izvrsnog Suvida došlo je vrijeme za nastup sastava Alkonos i fenomenalne etno pjevačice Nine Kraljić. I na kraju se nadam da ste uživali u ovom videu i da možemo zaključiti da je Dalmacija dobila još jedan festival po uzoru na slične srednjevjekovne festivale na sjeveru Hrvatske. Posebnosti ovog festivala po meni su blizina autoputa, dakle njegova dostupnost, iznimna gostoljubivost Vrgorčana i predivan park u kojem se održava festival Vrh Gora. Posjetite ga i vi sljedeće godine.